Salamu alaikum i veliki pozdrav. Evo, trebamo riješiti još jedan integral. Integral x na treću, dx kroz x na kvadrat plus x plus 1. Probajte bilo kako smjeno vrstiti. Neće vam biti fino, ne valja smjena. Nećete moći standardnu smjenu. Probajte parcijalnu integraciju, najvjerojatnije nećete moći ni njome. Ali pogledajte, ovdje imamo x-ove na neke stepene kroz x-ove na neke stepene. Najvjerojatnije se koristi metoda racionalne integracije. Integracija racionalnih funkcija, kako god hoćete. Pa, ajmo to koristiti. Šta prvo gledamo? Ja prvo odmah da napomenem. Ukoliko niste pogledali moj prvi video, obavezno pogledajte. Sada, da nastavim. I moj prvi video, i ako ne znate obične integrale i tako dalje. Ako ne znate metod smjene, ovo je sada ovaj integral i sljedeći integral koji budemo rješavali, nećete ga znati riješiti. Jer su oni baš mnogo teži od bilo koji od onih integrala koje smo mi rješavali metodom smjene. I sada, šta prvo gledamo kada imamo racionalnu funkciju? Prvo gledamo da li je stepen brojnika veći od stepena nazivnika, ili jednak. Ako je stepen brojnika veći ili jednak od stepena nazivnika, tada mi tada prvo moramo podijeliti ovaj razlomak. Znači, brojnik moramo podijeliti s nazivnikom. U našem slučaju stepen brojnika je x na treću, a stepen nazivnika je x na kvadrat. Znači, stepen brojnika je veći od stepena nazivnika i mi moramo ovo podijeliti. Znači, x na treću podijeljeno sa x na kvadrat plus x plus 1. Nadam se da znate kako se ovo dijeli, ako ne znate, sad ćete, nadam se, naučiti. Kako se ovo dijelite? Vi dijelite samo ovaj prvi odran. Broj s ovim prvi. X na treću podijeljeno sa x na kvadratu x. Ono može, na primjer, biti još plus 2x na kvadrat, sve jedno. Vi samo dijelite prvi s ovim prvi. I sada s ovim množite svaki od ovih. X puta x na kvadrat je x na treću. X puta x plus x na kvadrat i 1 puta x plus x. I sada, kada ste vi ovo pomnožili, x ovim, mijenjate znake. Uzmate minus, gdje je minus, gdje je bio minus uzmate plus, a gdje je plus uzmate minus. I sada ovo dvoje sabirajte. Ovaj odan, sabirajte s ovim. Minus x na kvadrat će se pokratiti. S obzirom da ovdje nema više ovih. Ostali elemenata da se sabere ili oduzmo s njime, ostaje nam samo minus x na kvadrat minus x. Naprimjer, da je ovdje bilo ovo plus 2x na treću plus 2x na kvadrat, mi bismo sve to dijelili s ovim. I šta bismo samo još uradili? Sabiremo 2x na kvadrat i minus x na kvadrat. To bi bilo plus x na kvadrat i ostaje još ovo minus x. I tako dalje. Znači, samo sabirajte ova 2 ako imate šta, ako i nemate. A da vam ovdje bilo 2x, minus x na kvadrat ne bi imali sabrati s čime ovdje, pa pišete minus x na kvadrat. 2x imate sabrat sa minus x, 2x minus x je samo x, pa bi vam bilo minus x na kvadrat plus x. I da ima još neki broj, na primjer ovdje plus jedinca, bilo bi vam plus 1. To nemojte da vas zbori. Prvo gledamo. Da li je broj stepen ovoga veći jednak od ovog odena, vidimo jednake, što znači opet moramo dijeliti, moramo podijeliti. Minus x na kvadrat podijeljeno sa x na kvadrat i minus 1. Sad, ovu minus jedincu, s njome množimo svaki od ovih elemenata. Šta će biti? Minus 1 puta x na kvadrat su minus x na kvadrat, minus x minus 1. Opet mijenjamo znake, odena je bio minus, sada uzmamo pluseve. I saberemo s ovim. Minus x na kvadrat i plus x na kvadrat će se pokratiti. Minus x i plus x će se također pokratiti i ostaje samo plus 1. Jedincu više ne možemo dijeliti s ovim odrenom. I ovo bi nam bio ostatak. Kako pišemo taj ostatak? Ako je plus 1, pišemo plus 1 kroz ovo odreno. Da ovo bilo 2, pišemo 2 kroz x na kvadrat plus x plus 1. Da je bilo ovdje minus 2x, pišemo minus 2x kroz ovu ovdje.
I, znači, na taj način radimo. Zna, i pogledaj, znači, mi ovu našu funkciju, x na treću kroz x na kvadrat plus x plus 1, možemo napisati, rastaviti, znači, na ovu. I ovu nam je sada mnogo lakše rješavati. Vidjet ćemo sad. Znači, bit će integral od svega ovog ovdje. S obzirom da ovdje imaju minus i plusevi, znači posebno tražimo integral od ovog, posebno od ovog, posebno od ovog. Pa, ide prvo integral od x minus integral od dx, x dx i plus integral dx kroz x na kvadrat plus x plus 1. U redu, imamo ovdje. Integral x dx to je x na kvadrat polovina. Minus integral dx je samo x. A ostavljamo ovaj ovdje integral plus integral dx kroz x na kvadrat plus x plus 1. Kako sad ovo riješiti? Ova integra. Možete reći da stavljamo na one parcijalne razlomke. Na one razlomke racionalne kako a kroz ono plus b kroz ono. Jeste mi to možemo rastaviti samo ako bi ovaj nazivnik možemo napisati kao proizvod neke dvije funkcije. S obzirom da imamo mi kvadratnu jednačinu, vi svaku kvadratnu jednačinu možete napisati kao proizvod dvije funkcije kao x minus x1, što množi x minus x2. Znači vi prvo uvijek to radite. Dobijete u nazivniku kvadratu ili na treću, ne znam nija, uvijek težite da je napišete kao proizvod dvije funkcije. Kvadratnu je najlakše napisati, imamo formulu i to je to. Znači da smo nastali po ovom, mi moramo izračunati x1, 2. Ovo morate znati, formulu minus b plus minus korijen iz b na kvadrat minus 4ac, minus b će biti minus 1 plus minus korijen iz b na kvadrat 1, minus 4ac minus 4. Znači minus 4 puta 1 su minus 4 puta ovdje 1 je minus 4. Sad ćemo ovdje dobiti kroz 2a. Pod korijenom ćemo dobiti korijen iz minus 3. A mi ne imamo, ne znamo šta je korijen iz minus 3. Moramo u kompleksne brojeve i tako dalje, ali nas ne zanimaju sada kompleksni brojevi, zanimaju nas realni brojevi. Mi ne znamo korijen iz minus 3 izračunati. I to automatski znači mi ovo ne možemo rastaviti kao proizvod ove dvije funkcije. E kada god kvadratnu jednačinu ne možete rastaviti kao proizvod dvije funkcije, radite sljedeće. Oni obavezno pogledati, ja mislim da je moj zadnji video iz metod smjeni. Šta smo mi onda imali? Imali smo ja, integral tipa dx kroz, na primjer, 2x na kvadrat plus 3. Primjer ovog ovdje na tipa. I rekli smo, kada god imate ovako x na kvadrat, neki broj što množi x na kvadrat plus neki broj, vi uvijek to upravite. Integral ovaj tablici dx kroz t na kvadrat plus 1. Ili x na dx. Jer ovo je arkus tangens, ovo nam je tablični integral. Rješenje arkus tangens. A ovdje mi imamo x na kvadrat. Imamo čak plus neki broj, ali ovdje imamo plus x. Opet isto radite. Znači, skoro uvijek tako isto radite. Ako ne može, normalno ako možda ima, napravit ćemo se da možete uvrstiti neku smjenu, parcijalnu integraciju, ne znam nije šta. A ako ne može, opet, znači mi pravimo isti ovaj odnos tablični integral. Na koji način se pravi? Sljedeći. X na kvadrat plus x plus 1. Ovo se teži, ovo x na kvadrat plus x, se teži nekako da se napiše kao x plus minus neki broj, na primjer x plus 1, pa sve na kvadrat. Znači to se teži. A najčešće vi da ste napravili ovaj udni oblik, morat ćete dodati ili oduzeti neki broj, a međutim to nije nikakav problem. I kasnije će se odnoćemo, i kad taj broj koji ste oduzeli ili dodali još,
sabere se s jedincu, na primjer, dobije se neki broj 3. To nije važno. I tek tada vi možete napraviti sličan tip, ono, 2/3 x na kvadrat plus 1. Dx kroz... Znači, obavezno morate znati onaj metod smjeri, obavezno pogledajte taj moj zadnji video. Kako ćete to napraviti? X plus 1 stavite da je jednako t i dobit ćete, na primjer, t na kvadrat plus 3. I onda pravite ovdje na jedincu, kako smo objasnili u onom videu, opet ćemo to detaljno objasniti, ali ovo samo uputa unaprijed, šta ćemo raditi? X na kvadrat plus x plus 1. Kako ovo možemo napisati kao ovaj oblik? Prvi plus drugi pa sve na kvadrat. Da bismo to znali napisati, moramo znati onu formu. Čemu je prvi plus drugi pa sve na kvadrat 1? To je jednako prvi na kvadrat plus 2 puta prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Također da je prvi minus drugi pa sve na kvadrat, možda vam i ta bude formula trebala, ovdje samo ide minus. E sad, mi gledamo šta mi ovdje već imamo. X na kvadrat, to nam je znači prvi, u redu. Plus, kako ćemo odrediti drugi? Mi znamo po formule, ovo ide 2 puta prvi puta drugi. I upravo iz ovog odna drugog člana se određuje koji je taj drugi broj. Znači koji je to prvi plus, koji je ovaj odna drugi broj, to određujemo iz ovog. Znači ovo x, to nam mora biti jednako 2 puta prvi puta drugi. To nam mora biti jednako x. 2 puta x, prvi nam je x. Prvi na kvadrat, znači prvi nam x, puta drugi mora biti jednako x. X, x pokratimo da ovdje drugi mora biti jednak jednog polovi. Drugi mora biti jednak jednog polovi. Pa evo mi to napisati. Znači, x na kvadrat plus x. Da smo mi sad napravili prvi plus drugi na kvadrat, znači mi imamo prvi na kvadrat plus 2 puta prvi puta drugi, to nam je x. Trebamo još staviti plus drugi na kvadrat. Šta nam je drugi na kvadrat? Drugi nam je jedna polovina, a to na kvadrat je jedna četvrtina. Sada, pošto smo mi dodali jednu četvrtinu, mi nju moramo i oduzeti. Minus jedna četvrtina. Još ostala nam je plus ovo udra 1. Sad mi ovo možemo napisati kao prvi plus drugi pa sve na kvadrat. Rekli smo prvi nam je x plus drugi nam je jedna polovina pa sve na kvadrat. Minus jedna četvrtina plus jedan, to su plus tri četvrtina. Znači mi ovdje dobijemo integral, ovo prepisujemo x na kvadrat kroz 2 minus x plus integral dx kroz... Znači ovo pišemo kao x plus 1 polovina. Pa na kvadrat. I plus 3 četvrtine. I mi možemo sad da napravimo sličan tip kao t na kvadrat plus neki broj. Kako ćemo to napraviti? Znači ovo ovdje x plus 1 polovina, to nam veoma smeta, najlakše bi nam bilo da nam je ovdje t pa na kvadrat. Tad bismo lakše veoma mogli napraviti ovaj ovdje na oblik, kao što sam objasnio u onom videu, metod smjene za njih, ne znam jako je. Pa hajmo mi staviti smjenu, da je, možemo staviti, da je x plus 1 polovina jednako t. Kada diferenciramo, bit će dx jednako dt. Da vidimo šta ćemo dobiti. Dobit ćemo x na kvadrat polovina minus x plus dx smo zamijenili sa dt kroz x plus 1 polovina smo zamijenili sa t, pa imamo na kvadrat i plus 3 četvrtine. Sad smo mi sveli na sličan oblik ovom ovdje. I mi sad ovdje lako, veoma lako možemo napraviti oblik x na kvadrat plus 1, odnosno t na kvadrat plus 1. Šta prvo pravite? Prvo uvijek pravite jedincu, objasnio sam to u onom videu.
Prvo odra pravite jedincu. Kako pravite jedincu? Tako što odra izvučete 3/4. Znači sada ovdje samo rješavati ova integral. Sada samo ova integral rješavam, pa kasnije, ako ne zaboravim, uvrstit ću ovdje, ako zaboravim, vi samo uvrstite još ovu dodatku. Integral, dt, kroz. Kako ćete ovdje napraviti jedincu tako što izvučete 3/4? Spred? Kad vi izvlačite 3/4, šta vi zapravo radite? Vi dijelite svaki od ovih brojeva s 3/4. Pa će biti t na kvadrat podijeljeno sa 3/4. Nazivnik je napravljen u obliku, napisan u obliku razlomka, mi brojnik možemo napisati u obliku razlomka. Sada kada pomnožimo vanjski s vanjskim, unutrašnjim s unutrašnjim, dobit ćemo 4t na kvadrat trećina. Znači ovdje nam ostaje 4t na kvadrat trećina. Plus, dodali smo izvuku 3/4, pa nam ostaje samo plus 1. Ponovo ovo je dvojni razlomak, nazivnik smo ovaj napisali u obliku razlomka, pa mi i brojnik, i sada kada pomnožimo vanjski s vanjskim, unutrašnjim s unutrašnjim, to će ispasti 4dt, pa će četvor odmah izvući ispred, što množi 3 puta 1, ovo ide u naziv. Vidimo šta nam je ostalo, integral od dt kroz plus 1. Sada ovdje imamo 4t na kvadrat trećina. Mi težimo da napišemo ovo 4t trećina, uglavnom ovaj odna izraz, pa sve na kvadrat. Da smo mogu staviti ono što je pod kvadratom da je jednako nekoj smjeri. Jer ako stavimo t na kvadrat da je jednako, na primjer u, kada diferenciramo, ostaće ono t, dt, ostaje nam ono t. A mi smjerom kada uvrštavamo moramo zamijeniti sve te ove. Pa kako mi ovo možemo napisati sve pa na kvadrat? Znači 4, kako možemo napisati kao kvadrat? Možemo ga napisati kao 2 na kvadrat. Kroz. 3, kako možemo napisati na kvadrat? Možemo ga napisati kao korijen iz 3 pa na kvadrat. I puta t na kvadrat. S obzirom da su ovdje kvadrat u razlomka, mi to možemo napisati kao 2 kroz korijen iz 3 pa sve na kvadrat puta t na kvadrat. I pošto je ono također proizvod, mi možemo napisati ovo puta ovo pa sve na kvadrat. To će biti znači 2 kroz korijen iz 3, t pa sve na kvadrat. Sada mi ovdje možemo uvrstiti običnu smjenu, ovo 2 kroz korijen iz 3, t da je jednako na primjer u. Kada diferenciramo dobit ćemo da je dt jednako korijen iz 3 polovine du. Ovo biste trebali da znate. Da džabe ne objašnjava sada. I hajmo opet da vidimo šta smo mi zamijenili, šta smo dobili time. Pišemo 4/3. To množi. Integral. Dt smo zamijenili sa korijen iz 3/2 du. To korijen iz 3/2 će odmah izvući ispred, puta du, kroz, ovo smo zamijenili sa u, pa će biti u pa na kvadrat i plus 1. Ovdje 2 i 4 mogu skratiti, ovdje korijen iz 3, ovo korijen iz 3 mogu napisati kao korijen iz 3 pa na kvadrat, pa će se kvadrat i korijen iz 3 skratiti. Šta dobijem? 4 podijeljeno s 2 je 2. Korijen iz 3 na kvadrat i korijen iz 3 skrat, ovdje nam ostaje samo korijen iz 3. Integral du kroz u na kvadrat plus 1, to je onaj tablični integral, dx kroz x na kvadrat plus 1, a rješenje je arcus tangens od x, odnosno arcus tangens od u, a šta nam je u? U nam je 2 kroz korijen iz 3 puta t. I također moramo vratiti ovu smjenu, čemu je t jednako? Dva kroz korijen iz 3 puta, gdje smo uvrstili t, t, t. T je
x plus 1 polovina. To je jednako 2 kroz korijenis 3 arcus tangens od, bit će 2 puta x kroz korijenis 3, znači onda će biti 2 korijenis 3 puta x plus 2 korijenis 3 puta 1 polovina. Ovdje 2 i 2 će se skratiti, ostaće 2x kroz korijenis 3 plus 1 kroz korijenis 3. To je zapravo samo korijen iz 3, 2x plus 1. Znači, 2x plus 1 kroz korijen iz 3. Znači, našli smo rešto s mama integrali, sada trebamo vratiti ovdje na... Nemojte zaboraviti ovdje na vratu, mi smo posebno sada rješavali samo ovaj integral, ali ima i ovo ovdje prednodno što smo rješili. Pa ću ja samo dopisati plus x na kvadrat polovina minus x. To bi valjda bilo rješenje našeg zadatka. Da vidim jesam dobro radio. Znači skorijen s 3, tako 2x plus polovina minus x. I normalno na kraju plus konstanta c. I to bilo to. Znači uvijek, kad god vam se desi da u nazivniku imate kvadratnu jednačinu, da kažem, i ne možete da ga rastavite, rastavljate ga na ovaj način. Ne možete ga rastaviti ono x minus x1 što lože x minus x2, onda radite uvijek na ovaj jedan način. I u narednom videu ćemo raditi baš jedan veoma, veoma, veoma težan zadatak. Biće to veoma, to je veoma dug zadatak. Pa ćemo vidjeti kako ćemo to riješiti. Bilo fino da ga pogledate. Hvala za gledanje, vidimo se ako bude u narednom videu.